Dobar dan, moje ime je Vilim Mance, imam 16 godina i učenik sam 10. gimnazije. Svoje pjesme sam počeo pisati u 5. razredu i pišem ih sve do sad. Uzor u mojim pjesmama mi je gospodin Bob Dylan, koji mislim ima jako zanimljive poglede na svijet. I sad po svemu viđenom ja sam potpuno promašio predavanje, ali zato ću improvizirati. Znači, što mi možemo naučiti od djece? A mislim da djeca imaju veoma zanimljive i originalne i nevine ideje, ali da li zapravo oni nešto njima mogu promijeniti? Da li će recimo neka dječja zamisa uspjeti spriječiti ratove ili ne znam naftne katastrofe? Da li ja išta svojim pjesmama mogu promijeniti? Mislim da ne mogu, ali možda nekome mogu uljepšati dan ili mu dati bar neku nadu. Sada bih vam želio pročitati isječak iz svoje pjesme. Neću vam njome dati nadu, ali bar vas mogu možda nasmijati. Pjesma se zove Zemlja se okreće. Obojano u zlato, crno blato, svi mu se dive, svi mu se smiješe, svima su oči sive, svi strašno griješe. Goruće oči sa željom koja neće proći, plamteće riječi koje paraju zrak, svaka od njih razum priječi, umjesto sunca spušta se mrak. Trgovci velikog nosa i šešira kosa, prodaju otrov kao sok, u zastavu zapakiran bijes, no kupnjom svako dobiva rok za drveni ljes. Evo, moje predavanje nije bilo dugo kao ova ostala, ali nadam se da nije bilo loše. Hvala Bogu.